Ali se fire, ja vam nemam čim ništa. Danas. Komo politikus prije svega. Središnja informativna emisija. Prvi na mjestu događaja. Uvijek u centru zbivanja. Soundset danas. Jednu stvar znam manje više što sam znao prije dvije godine, znam i danas. Gospodine, laži. Sindikati napustili pregovore o zakonu o radu i gospodarsko-socijalno vijeće. Hajdaš Dončić poručio ugovor između Zračne luke Zagreb i francuskog koncesionara je najbolji ikada. Rijeka i Dinamo u različitim raspoloženjima uoči večerašnjih nastupa u Europskoj ligi. Ja sam Davor Rendulić, a vi slušate Soundset danas. Pukli su pregovori između sindikata i ministra Mrsića oko novog zakona o radu. Revoltirani sindikalisti najprije su najavili veliki prosvjed ispred vlade za idući četvrtak. Ako ih se ni onda ne posluša, najavljuju generalni štrajk kako smo svjedočili prošlog ljeta. Koliko danas vrijedi naš rad, imali smo sad, nemamo, ti smo sad. Središnjice najjačih sindikata prekinuli su pregovore s ministrom Mrsićem o zakonu o radu zbog, kako kažu, potpuno neprihvatljivih prijedloga koji će dodatno oštetiti hrvatskog radnika. Sindikalist Krešimir Sever. Produljuje se radni tjedan na 56 sati sa dosadašnjih 48. Ukida se tjedno ograničenje radnog vremena u prekovremenome radu sa dosadašnjih 8 sati, diže se na 16 sati. Otvara se mogućnost da se kroz kolektivne ugovore tjedno radi čak i 60 sati. Otvara se mogućnost agencijskom radniku da više ne bude kod poslodavca jednu godinu, nego da radi čak 3 godine, a to su tek privremeni poslovi. Kakvi su to privremeni poslovi na 3 godine? Mladen Novosel iz Samostalnog sindikata Hrvatske podsjetio je kako su zbog dobrobiti zemlje njemački socijaldemokrati koalirali s demokršćanima, te je najniža satnica njemačkog radnika 8,5 eura. Znate koliko je u Hrvatskoj najniža cijena rada? 2,2 eura. Ovo što rade nema veze sa socijaldemokracijom, da ovo ima veze isključivo sa neoliberalizmom. Mi ćemo spremni na sve moguće sljedeće akcije, uključujući i generalni štrajk. Ova je vlada zbog nesposobnosti dopustila da im Svjetska banka i MMF diktiraju ekonomsku i socijalnu politiku, kaže sindikalist Vilim Ribić. To je pravi uzrok, neznanje. Stavili su mlađe ljude i kritizirali su sve koji su dugovječni. Ne znaju, nemaju komunikaciju s ljudima. Sve su posvađali u Hrvatskoj s kime su god mogli. I ono što im se u Vukovaru dogodilo, posljedica izostanka raspravne kulture iz redova vlasti. Sindikalisti će do daljnjega zaobilaziti i gospodarsko-socijalno vijeće, najviše državno tijelo koje na jednom mjestu okuplja vladu, poslodavce i sindikate. Soundset danas. Nakon završenih arheoloških ispitivanja, gradnja novog terminala Zračne luke Zagreb i formalno može početi. Ministar Hajdaš Dončić još jednom uvjerava kako koncesijski ugovor s francuskim partnerima neće ugroziti prava radnika u Zračnoj luci. To je zaokupilo pažnju i premijera Zorana Milanovića. Ministar Siniša Hajdaš Dončić ugovor između Zračne luke Zagreb i francuskog koncesionara nazvao je najboljim ugovorom ikada sklopljenim u Hrvatskoj. Pri tome je u obzir uzeo i najcrnji mogući scenarij, pri čemu mu je u riječ upadao premijer Milanović. Znači da koncesionar propadne, da padne, ne znam, bomba, zgrada recimo. Ostaje nama. Zgrada ostaje nama, ali mi cijelo vrijeme sukladno koncesijskom ugovoru ostaje tvrtka koja se zove Zagrebačka zračna luka, koja odmah preuzima i zgradu i radnike. Dobro. Prava radnika su maksimalno zaštićena. Štićena, ona mogu biti samo veća, a ne manja. To sindikatima poručujem. Da, to poručujem. Ne, to čitam. Dobro. Poručujem niko. O, nije loše. Možda će shvatiti neko onako. Samo da to neću drugi sindikati. Budući da u javnosti postoje sumnje kako francuski koncesionar nema zatvorenu financijsku konstrukciju za izgradnju nove zračne luke Zagreb, postoji bojazan da će država biti jamac. Ministar Hajdaš Dončić to opovrgava. To nije ugovor o jamstvu, nego je to direktni ugovor koji je uobičajen kada je Europska investicijska banka jedan od potpisnika ugovora. Dakle, ne radi se o državnom jamstvu, a kao što sam naglasio, nakon toga će i ugovor o koncesiji, dakle, biti javno objavljen u agenciji za javno-privatno partnerstvo. Dakle, to nema nekog skrivanja. Što se tiče hrvatskog avioprijevoznika Croatia Airlinesa, nakon početnih interesa dalekoistočnih kompanija u vladi su potvrdili kako još uvijek nema ponude za njegovu kupnju. Soundset danas. Bajčevi izviđači naprijed, poručeno je to na saborskoj raspravi o izmjenama zakona o kaznenom postupku.
Zastupnici su posebno podržali odredbe o oduzimanju nezakonito stečene imovine. Oporba je tvrdila kako bi bilo bolje da se mijenjao cijeli zakon. HDZ-ov Davorin Mlakar smatra da se ovako stvara samo pravna nesigurnost. Jer će istovremeno vrijediti tri zakona o kaznenom postupku. Tu treba još podsjetiti da imamo dva kaznena zakona koji trenutno vrijede. To je normativna prašuma iz koje je vrlo teško naći izlaz. Odgovorila mu je SDP-ova Ingrid Antičević-Marinović. Bolje da je prašuma nego pustinja. Educirani sudac, zašto ministarstvo odvaja velika sredstva, se stalno educira. U izmjenama zakona, među ostalim, predloženo je kako će financijski istražitelji već u ranoj fazi istrage spriječiti da se sakrije nezakonito stečena imovina. Laborist Branko Vukšić, komentirajući prijedlog, poručio je: Bajićevi izviđači naprijed. Neće, nadam se, nasjedati na fore poput one Sanaderove. Sve sam te desetine ili, vjerujem, stotine milijuna eura zaradio prodajom erotskih fotografija. Profite poput Sanaderovih nije ostvarivala ni američka pornografska industrija. To što si je sve priuštio Vidošević, svakom je laiku bilo sumnjivo. Njegovo opravdanje: imao sam nos za ulaganje, pije vodu jedino kod budala i jataka. Osim toga, zastupnici su zatražili da se spriječi curenje informacija iz istrage. Soundset danas. Na graničnom prilazu Bajakovo u kamionu slovenskih registracija zapljenjeno je 4 milijuna i 750 tisuća eura u gotovini. Iz ravnateljstva policije potvrdili su ovu informaciju, a dodaju da je u tijeku opsežno kriminalističko istraživanje. Navodno je samo par novčanica bilo krivotvoreno. USKOK-ovu optužnicu protiv bivšeg ravnatelja Vojno-sigurnosne obavještajne agencije Darka Grdića, njegova zamjenjenika Ognjena Preosta i još trojice djelatnika agencije potvrdio sud. Njih se tereti da su od 2009. do 2012. otuđili najmanje 5 milijuna kuna namijenjenih za isplate doušnicima. Nakon što su predstavnici HSS-a u spomen na petoricu građana Primoštena koji su pobili jugoslavenski žandari sinoć u Primoštenu postavili križ, ubrzo su ga uklonili smetlari po naredbi načelnika općine Stipe Petrine. Naime, načelnik Petrina ne krije da su djelatnici općinskog komunalnog poduzeća Bucavac uklonili križ, no tvrdi da ga oni nisu bacili, nego im ga je netko ukrao iz automobila. Dodaje kako HSS-ovci nisu imali dozvolu za postavljanje križa u parku Don Ive Šarića. Na kraju je poručio: to bi bilo isto kao da ja postavim križ na Trgu bana Jelačića u Zagrebu ili na Šibenskoj Poljani. Novac sa trošarina za benzin koji je do sada u velikoj većini išao hrvatskim autocestama, sada bi se trebao raspodijeliti i HŽ infrastrukturi i Hrvatskim cestama. Ako Sabor usvoji prijedlog vlade, računica će izgledati ovako. Hrvatske ceste će od trošarina na gorivo dobivati 1 milijardu i 800 milijuna kuna, dok će HAC i HŽ infrastruktura dobivati po 460 milijuna kuna. Ministar prometa Siniša Hajdaš Dončić objašnjava ovakvu odluku. Zato jer je prioritet, dakle ne samo i hrvatske vlade, isto tako i EU, zapravo ulaganje u željezničku infrastrukturu i HŽ infrastruktura, dakle kao poduzeće 100% vlasništvo Republike Hrvatske koje će ostati uvijek u 100% vlasništvo Republike Hrvatske, treba zapravo novac za vlastitu kontribuciju, a isto tako najveći potencijal razvojni je zapravo ulaganje u hrvatske pruge. Na aktualnom satu Zagrebačke gradske skupštine raspravljalo se među ostalim i o referendumu o definiciji braka koji će se održati u nedjelju. Evo što su o tome izjavili HDZ-ov Mario Župan, gradonačelnik Milan Bandić i HNS-ov Tomislav Stojak. Ja se nadam da svi normalni ljudi će u nedjelju izaći na referendum i da će svi dati svoj glas za. Nadam se, gradonačelniče, da ćete i vi biti za. Kad ste rekli da svi normalni će izići u nedjelju i glasati za, znači oni koji budu protiv da nisu normalni. Napašće vas, nećete kući moći doći danas. Bolje da se ispričate. To što ste rekli je grozno. Ja nisam nenormalan, zato što ću glasati protiv. I zato vas molim da pazite što govorite. Uvrijedili ste ogromnu većinu građana ovoga Zagreba. Književnik Predrag Rao spriječio održavanje konferencije za tisak koju su organizirali Hrvatsko društvo pisaca i Hrvatski pen u prostorijama Hrvatskog društva pisaca. Nakon što je vrijeđao sve članove pena i predsjednicu Nadeždu Čačinović, Rao se pokušao zaustaviti predsjednik Hrvatskog društva pisaca Nikola Petković, na što je Rao suzavcem pošpricao Petkovića i ozlijedio tajnicu društva. Baba, kuš, ne uvegirati, matni ruku, matni ruku i matni se na metak. Ovo je jedna banda uzurpatora koja je uzurpirala jedno strukovno udruženje za širenje svoje političke, a usput toga rečeno i pederske propagande. Policija Raosa privela, dok je službenica kolima hitne pomoći prevezena u bolnicu. Nakon toga okupljeni pisci poručili su svima da u nedjelju na referendumu glasaju protiv.
Komisija Hrvatske biskupske konferencije Justicija et Pax pozvala je kršćane katolike i hrvatske građane da 1. Prosinca izađu na prvi referendum građanske inicijative u slobodnoj i neovisnoj Republici Hrvatskoj i izjasne se za određivanje braka kao pravno uređene životne zajednice žene i muškarca. Ističu kako se u pravnom smislu ništa ne mijenja unošenjem u ustav definicije braka kao zajednice muškarca i žene, već se samo potvrđuje postojeća definicija braka kao zakonom uređene životne zajednice žene i muškarca iz odredbe članka 5 Obiteljskog zakona iz 2003. godine. Za to vrijeme sve do ponoći na Trgu bana Jelačića kao podrška inicijativi Građani glasaju protiv nastupaju TBF, Kawasaki Trip, Let 3 i drugi. Ovim putem glazbenici podržavaju glasanje protiv na nadolazećem referendumu o braku. Jelena Berković iz inicijative. Idemo se družiti, koncert je u jako dobre svrhe, svi bendovi su odlučili u roku Keks nastupati besplatno, a oni koji nažalost ne mogu nastupati jer su na turnejama ili imaju već druge preuzete obaveze, su se pridružili na drugačije načine. Tako nam je Dubioza Kolektiv poslala pjesmu koju su pripremili isključivo za ovu kampanju. Ta sjeverna linka može se poslušati na stranici glasajprotiv.com, a i čućemo je večeras. Dečke iz Dubioze nas pozdravljaju putem te sjeverne linke. Soundset danas. Rijeka i Dinamo u različitim raspoloženjima ulaze u večerašnje utakmice u Europskoj nogometnoj ligi. I dok igrači iz Kantride još sanjaju europsko proljeće, Modri su posljednji u skupini bez nade za danji plasman. Kamo dalje, rođače, iz pjeska vide krunica nekla. Prvi na teren izlaze igrači Matijaža Keka koji na svom stadionu dočekuju od 19 sati portugalsku Vitoriju Gimaraeš. Napravit ćemo sve što je u našoj moći, što znamo, što smo sposobni, pa možda i malo više da bi do tog našeg cilja došli. Ovakvo raspoloženje nije u taboru Dinama jer nemaju nikakve šanse za prolaz, pa protiv ukrajinskog Črnomoreca od 21 sat i 5 minuta igraju samo za bolji koeficijent. Napadač Duje Čop. Nama je ta utakmica rezultatski nebitna, ali sigurno ćemo mi dati se od sebe da ostvarimo napokon tu pobjedu u Europskoj ligi, da igračimo isto imaju motiv u tome što će se želiti izboriti za ove utakmice protiv Hajduka i to je to. Prije važnih dvoboja u kupu i prvenstvu trener Zoran Mamić imat će večeras priliku vidjeti u kakvoj su formi njegovi igrači nakon 3 tjedna bez službenih utakmica. Želja je utakmicu dobiti, mi ne idemo tamo ne izgubiti, nego idemo utakmicu dobiti. Apsolutno ćemo igrati onako kako igramo i u hrvatskom prvenstvu. Soundset danas. Sutra sunčano, osobito na Jadranu i u Gorju. U nizinama ujutro ponegdje magle i niski oblaci koji se mogu i duže zadržati. Najniža jutarnja temperatura na kopnu od -8 do -3, duž obale od -2 do 6, najviša dnevna unutrašnjost do 6, a na Jadranu do 13 stupnjeva. Soundset danas. Sound se danas realizirao Alen Završki, novinari Željka Šaponja i Aleksandar Ajdarić. Emisiju vodio i uredio Davor Endulić. Snimku poslušajte na podcastu našeg weba soundset.hr. Slušali ste Soundset danas. Soundset danas.